Bolja Hrvatska koju večeras donosimo dolazi nam, vjerovali ili ne, iz Siska. U gradu u kojem je gospodarstvo na koljenima uspjeli smo pronaći uspješnu tvrtku. Osvojili su desetke nagrada na prestižnim američkim strukovnim festivalima, a na internetskim stranicama koje oni izrađuju informiraju se ljudi u Kanadi, SAD-u, Nizozemskoj, Australiji, Sejšelima, Njemačkoj i Zanzibaru. Više od polovice njihovog posla odnosi se na inozemstvo i zato rade po cijele dane zbog razlika u vremenskim zonama. Zbog potreba posla upravo su otvorili podružnicu u Minhenu, a iduća u planu je u Francuskoj. Tajne uspjeha nema, oni kažu samo jako dobro rade svoj posao. Mladi, obrazovani, uspješni i to u Sisku. Iako je situacija u Sisku teška, Jurica se trudi biti optimist. Ja se znam nekad probuditi kao optimista, pa kažem to bi se moglo bi se napraviti inkubator mladih takvih firmi koji bi možda i u Sisku ima ljudi koji slično tako rade, koji bi radili dobro, ali postoje onda dani kad kažem vjerojatno to i teško izvodivo. Teško okruženje 13 zaposlenih nije spriječilo da ostvare sjajne rezultate. Rade za tvrtke u Kanadi, SAD-u, Nizozemskoj, Australiji, Sejšelima, Njemačkoj, Zanzibaru. Napravi se jedna web stranica, drugi korisnik to vidi koji u sličnoj niši i onda kaže evo i mi bi da nam napravite. Dakle, praktički sve to išlo usmenom predom bez ikakvog marketinga. Zato se šire i u inozemstvo. Otvorili smo ured u Njemačkoj, u Minhenu i sada planiramo dakle isto to napraviti u Francuskoj. Velike zasluge pripadaju upravo Jurici, kaže dugogodišnji kolega. To je čovjek pun energije koji, ajmo reći, ovu tvrtku digao iz garaže. Tako da ako trebaju u 12 navečer i u 2 ili 3 ujutro, on je uvijek tu i uvijek radi. Mogu reći da je direktor, ali da je najviše radi u ovoj tvrtci. Ovo su Communicator Awards. Rad svih zaposlenika donio im je brojne nagrade, posebno u SAD-u. Uvijek smo se prijavljivali i najčešće smo i osvajali zlata i srebra. U tom smjeru idu i dalje. Radimo na par startupa koji malo kaskaju zbog projekata koje imamo, ali nadamo se kad oni izađu će nas dignuti još više, tako da ćemo vjerojatno imati više zaposlenih i bolje raditi. Što reći nego samo tako naprijed. Prilika za uspjeh zaista nije ograničena ničim, samo je valja prepoznati i upornošću realizirati sve takve priče i dalje ćemo donositi u boljoj Hrvatskoj.